Kako bi kontinuiranim radom poboljšali status osoba sa invaliditetom, grad Tuzla formirao je Savjet osoba sa invaliditetom na području grada, koji će svojim radom učestvovati u izradi strateških, planskih i podzakonskih akata koji se odnose na zaštitu prava osoba sa invaliditetom. Zatim baviti se promocijom ljudskih prava ove kategorije te ostvarivanjem saradnje sa vladinim i nevladinim sektorom s ciljem poboljšanja njihovog statusa u lokalnoj zajednici. Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle, kazao je da je cilj da Tuzla bude grad humanosti i empatije prema apsolutno svakom svom građaninu. S tim u vezi pravci razvoja grada analizirat će se i iz ugla osoba sa invaliditetom, kazao je. Sa ovim savjetom bit ćemo jači, pogotovo ćemo biti jači što želim da Tuzla bude grad empatije. Da bude grad empatije i to ste vidjeli kroz niz godina, kroz naše različite projekte, a važnost ovog savjeta, u njemu su dakle predstavnici udruženja osoba sa invaliditetom, udruženja koja brinu osobama sa invaliditetom i dvije službe, služba za komunalne poslove, dvije gradske službe za komunalne poslove, gradnju i pitanje mjesnih zajednica, služba za kulturu, sport i socijalnu zaštitu. Koliko nam je važan ovaj savjet, tu nisu predstavnici službi, nego šefice tih službi. I mislim da će naši planovi, jer možemo dakle analizirati kvalitet života građana, analizirati iz više različitih uglova. Jako je važno da analiziramo naše pravce razvoja i iz ugla osoba sa invaliditetom. Suvad Zahirović ispred Udruženja građana Lotos Tuzla i koordinator savjeta kazao je da je formiranje ovog tijela iskorak u primjeni Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom u našem gradu. Ovim je omogućeno da glas građana dođe do mjesta gdje se kreiraju odluke bitne za sve, pa tako i osobe sa invaliditetom. Tuzla, po njegovom mišljenju, u našoj zemlji prednjači u ovom segmentu rada. U tom smislu vjerujemo da će savjet svojim djelovanjem pomoći donosiocima odluka da se iznađu rješenja koja će biti kvalitetna na zadovoljstvo građana, različitih grupa građana, ali isto tako primjenjiva u okolnostima u kojima živimo, uzimajući u obzir ekonomske i druge okolnosti, ograničenja i vjerujemo da tim djelovanjem ćemo osigurati da ono što je dobro za osobe sa invaliditetom bude prepoznato kao dobro za sve građane. Ali ja sam ponosan na to da je Tuzla u mnogo čemu prva i u mnogo čemu jedinstvena i vjerujem da će tako biti i u budućnosti, zbog toga da će i ovaj savjet pokazati opravdanost njegovog uspostavljanja i rada. Savjet za osobe sa invaliditetom broji 5 udruženja koja pomažu osobama sa invaliditetom: Lotos Tuzla, zatim Udruženje građana oštećenog vida, Udruženje za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Feniks, zatim Koraci nade te Udruženje žena sa invaliditetom Lotosice Tuzla, kao i 2 pomoćnika gradonačelnika Tuzle.